2. Sadržaj časopisa Zvučna revije broj 401 za jun 2015. godine. 1. Najava časopisa. 2. Sadržaj časopisa Zvučna revije broj 401 za jun 2015. godine. 1. Tifloskop. Info SSCG. 3. Aktuelnosti Saveza slijepih Crne Gore za jun 2015. godine. Intervju. 4. 9 decenije uspješnog rada Sveruskog saveza slijepih. Razgovor sa predsjednikom Saveza Aleksandrom Neumivakinom. Audio prilog. Međunarodna saradnja. 5. Delegacija Sveruskog saveza slijepih u posjeti Crnoj Gori. 6. Posjeta delegacije Saveza slijepih Crne Gore Hrvatskoj. Pravno savjetovalište. 7. Kako ostvariti pravo na ličnu invalidninu? Audio prilog. U fokusu biblioteke. 8. Novosti iz biblioteke za slijepe Crne Gore za jun 2015. Iz rada lokalnih organizacija. 9. Održana redovna sjednica Skupštine Kotorske organizacije slijepih. Audio prilog. 10. Dogovorena saradnja organizacija slijepih iz Pule, Kopra i Bara. Audio prilog. 11. Bjelopoljska organizacija slijepih bila domaćin sastanka o primjeni zakona o zaštiti potrošača. Audio prilog. 12. PG Mozaik za maj i jun 2015. godine. Iz mog ugla. 13. Dobri ljudi velikog srca iz dobrih voda kod Bara. Obavještenja i oglasi. 14. Važno obavještenje čitaocima zvučne revije. 15. Obavještenje o mogućnosti kupovine tiflotehničkih pomagala koje refundira Fond za zdravstveno osiguranje. 16. Javni poziv na 6. Međunarodni festival književnog i muzičkog stvaralaštva slijepih i slabovidih osoba iz zemalja jugoistočne Europe. Pjesma je Naša svjetlost. 2. Društvo i ekonomije. 17. Milijarde za Crnogorsko primorje. 18. Hrvati najmanje zadovoljni kvalitetom života. 19. Bojan Baća, sociolog. Država za potrebe elita. 3. Region i svijet. 20. Održana sjednica Balkanskog konsultativnog komiteta Europskog saveza slijepih. Audio prilog. 21. Barcelona tjera turiste da ne bi završila kao Venecija. 22. Da li će Britanija napustiti Europsku uniju? 23. Sva lica Ukrajine. 4. Kultura. 24. Iz vrta uspomena. Priča. 25. Mario Vargas Llosa u Crnoj Gori. Audio prilog. 26. Svjetska premijera Pamukovog romana. 27. Mira Banjac, važno je da si čovjek. 28. Odlazak vječitog mladića. 29. Kazalište slijepih, novi život, sredinom jula nastupa u Crnoj Gori. 5. Medicina i zdravlje. 30. Oprezno. Lijekovi na vrućini mogu da promijene svoje djelovanje. 31. Prva pomoć. Ako te bocne pčela, pauk, stršljen. 32. Ljetovanje liječi dušu i tijelo. 6. Nauka i tehnika. 33. Vario Ultra, najnoviji je Brajev display iz Baum. 34. Štap koji slijepima pomaže da vide druge osobe. 35. Dobre bakterije liječe i alergije. 36. Genije jeste poremećen. Šizofrenija je bolest kreativnih ljudi. 37. Ono u šta vjeruješ, to si. 7. Sport i šah. 38. Pogledajte kako slabovidi igraju svoj fudbal. 39. Susret sa historijom. Tajna pobjede nad Špancima krila se u čokoladi. 8.
Revijina revija. 40. Brazil, zemlja toplih ljudi i karnevala. 41. Pomiješao Bahame sa Japanom. Otkrivene tajne karte pomoću kojih je Kolumbo stigao u Ameriku. 42. Ove biljke morate odmah da izbacite iz kuće jer su otrovne. 43. Najplaćeniji poslovi u prethodnoj godini. 44. Mount Everest se pomjerio jugozapadno nakon zemljotresa u Nepalu. 45. Od Karla Benca do Mučki. 9. Humor i zabava. 46. Aforizmi. 10. Na podijumu. 47. Nema te nema, pjeva Darko Martinović. Audio prilog. 48. Odjava časopisa.